Hare Krishna. Dobrodošli su na Sunday Feast program. Danas je... specijalan dan zapravo. Hvala, tu se mogu zakoristiti. Ostaje. Molim? Okay. Danas je početak mjeseca Kartika, tako? Ili Damodar Masa. To je poveljan mjesec za obavljanje predanog služenja, tako da svi vi koji mantate 16, mantate 32. Šalim se, znači, ako osoba poveća predano služenje, to će više multiplicirano će biti povoljno za tu osobu. I za sve oko nje. Pa dobro, Igore, malo ranije predstavio, ali s obzirom da ćemo od danas počinjemo sa pjevanjem Damodaraštake, gdje ćemo svi paliti lampice u čast Krišne. I njegove majke Ašobe koja ga je pokušala ovdje svezati, a da li uspjela, možemo o tom malo podiskutirati. Tako da možemo malo i prije 7 završiti, pa ćemo onda, kažem, pjevati jako lijepu melodiju, ne? U čast Krišne, onda ćemo gorarati i tako. Šta neka lektura, imamo lekturu? Malo. Aha, šta korekcija neki? Evo, pjevat ćemo pjesmu za Rada Madova prije. Danas je još 8. mjesec, početak mjesec Damodara, još je dan odlaska Murari Gupte, to je isto jedan veliki Vajšnava. I danas je još jedan dan u kojem je Krišna isto plesao sa gopijama u mjesecu, jesenskom mjesecu. Tako da Kartik je poseban, ima raznih blagdana, događanja, pogotovo Vrindavan, Govardhan Puđa, koja će biti uskoro, tu ćemo slaviti sa Mataji Vinatom. Radha
nastavljamo sa Šrimad Bhagavad Gitom kako jest. 9. poglavlje koje se zove najpovedljivije znanje. Stih je 33. To je predzadnji stih iz ovog poglavlja. A prije toga ćemo priznati povoljnost. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Dakle, 9. poglavlje. Najpovedljivije znanje, stih 33. Molim vas ponavljate za mnom riječ prvo. Kim Punaha Brahmanaha Punyaha Bhaktaha Rajarishaha Tatha Anityam Asukham Lokam Imam Prapya Bhajasvam Mam Kim Puna Brahmana Punya. Kim Puna Brahmana Punya. Kim Puna Brahmana Punya. Kim Puna Brahmana Punya. Bhakta Raja Shastatha. Bhakta Raja Shayastatha. Bhakta Raja Shastatha. Bhakta Raja Shayastatha. Anityam Asukam Lokam. Anityam Asukam Lokam. Anityam Asukam Lokam. Anityam Asukam Lokam. Imam Prapya Bhajasvamam. Imam Prapya Bhajasvamam. Imam Prapya Bhajasvamam. Imam Prapya Bhajasvamam. Kim Punar Brahmana Punya. Kim Punar Brahmana Punya. Bhakta Raja Shastatha. Bhakta Raja Shayastatha. Anityam Asukam Lokam. Anityam Asukam Lokam. Imam Prapya Bhajasvamam. Imam Prapya Bhajasvamam. Prabhusi. Kim Puna Brahmana Punya. Kim Puna Brahmana Punya. Bhakta Raja Shayastatha. Bhakta Raja Shayastatha. Anityam Asukam Lokam. Anityam Asukam Lokam. Imam Prapya Bhajasvamam. Imam Prapya Bhajasvamam. Kim Punar Brahmana Punya. Kim Puna Brahmana Punya. Bhakta Raja Shayastatha. Bhakta Raja Shayastatha. Anityam Asukam Lokam. Anityam Asukam Lokam. Imam Prapya Bhajasvamam. Imam Prapya Bhajasvamam. Matajis. Kim Puna Brahmana Punya. Bhakta Raja Shayastatha. Bhakta Raja Shayastatha. Anityam Asukam Lokam. Anityam Asukam Lokam. Imam Prapya Bhajasvamam. Imam Prapya Bhajasvamam. Kim Punar Brahmana Punya. Kim Puna Brahmana Punya. Bhakta Raja Shayastatha. Bhakta Raja Shayastatha. Anityam Sukham Lokam. Anityam Sukham Lokam. Imam Prapya Bhajasvamam. Imam Prapya Bhajasvamam. Slobodno. Recitajte. Laki stih. Dobro. Kim. Koliko? Punaha. Tek. Brahmanaha. Brahmane. Punyaha. Pobožne. Bhaktaha. Bhakte. Rajarishaha. Svete kraljeve. Tatha. Također. Anityam. Šta je Anityam?
Privremeno. Privremeno. Asukam. Nesret. Molim? Pun bijeda. Dobro, pa to je isto. Lokam. Planet, svijet. Da. Imam. Ovaj. Prapja. Došašina. Bađasva. Služi s ljubavlju. Mam. Mene. Krišna. Prijevod i smisao njegov božanski nosi šla papa da kiđaje. Koliko se tek to može reći za pobožne bramane, bakte i svete kraljeve. Stoga, budući da si došao u ovaj privremeni bijedni svijet, služi me s ljubavlju. Smisao. U materijalnom svijetu postoje različite kategorije ljudi, ali ovaj svijet nije ni za koga mjesto sreće. Ovdje je jasno rečeno Anityam Asukam Lokam. Ovaj svijet privremen i pun bijeda, te nije pogodno mjesto za razumnu, plemenitu osobu. Svješna božanska osoba izjavljuje da ovaj svijet privremen i pun bijeda. Neki filozofi, posebno Majavadi, kažu da je ovaj svijet nestvaran, ali iz Bhagavad Gite možemo shvatiti da nije nestvaran, već je privremen. Postoji razlika između privremenog i nestvarnog. Ovaj svijet je privremen, ali postoji drugi svijet koji je vječan. Ovaj je svijet pun bijeda, ali drugi je svijet vječan i pun blaženstva. Arjuna se rodio u svetoj kraljevskoj obitelji, ali Gospodin je njemu rekao: služi me s predanošću i brzo se vrati kući Bogu. Nitko ne bi trebao ostati u ovom privremenom svijetu punom bijeda. Svatko treba postati pridružen prsima svevišnje božanske osobe kako bi mogao biti vječno sretan. Predano služenje svevišnjeg Gospodina jedini je proces kojim se mogu riješiti svi problemi svih vrsta ljudi. Stoga se svatko treba posvetiti svjesnosti Krišna i svoj život učiniti savršenim. Jaj, šla propa. Magana tema da se jednom da šlaka čak šumite da smo še ono Višnu podaja Šmate Bhakti Kaša sam Namo Višnu podaja Krišna Preštara Bhutale Šmate Bhakti Vedanta Swami Namaste Sarasvate Devi Gauravani Pracharani Nirvišeša Šmevati Bhakti Krishna Tarini Vancha kalpa tarubhyascha kripa sindhubhyascha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasati Gaura Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Hare. Još jednom stih. Kim punar brahmana punya bhakta rajashaya tatha Anityam Asukam Lokam imam prapya bhajasvama. Koliko se tek to može reći za pobožne brahmane, bakte i svete kraljeve. Stoga, budući da se došao u ovaj privremeni svijet, bijedni svijet, služi me s ljubavlju. Šla Prabhupada u ovom komentaru govori da trebamo postati pridruženi s prstima svevišnje božanske osobe. Koja osoba se nalazi na prsima svevišnje božanske osobe? Lakšmi Devi. A danas se po vajšnavskom kalendaru, ako sam dobro vidio, Lakšmi puđa. No. Vajšnave. Sve to možete vidjeti na portalu Vajšnave. U Indiji, i vjerojatno, mislim i Hindusi danas obožavaju Božicu Lakšmi. Božica Lakšmi se može obožavati i zbog privremenih stvari, ne? Ali s obzirom da Krišna zna šta je ovaj svijet, ne? Evo su kamenitjam, onda bolje da obožavamo Lakšmi Devi zbog trajnih rezultata, ne? Zbog trajne dobrobiti. Ne? Tako da, evo, danas je osim onog što sam rekao, znači i Lakšmi puđa, odlazak velikog Bhakte Murari Gupte koji je zapravo, on je napisao Chaitanya Charitu, to je preteča Chaitanya Charitamrite, odnosno, a rećemo Adi Lile. Ja? On je zapisao one prve priče, događaje dok Krišna Chaitanya ne uzeo sanjasu, ja? Do njegove 24. godine. Ostale dio života je zapravo u svojim bilješkama zapisao Swarup Damodar, a Krišna Das Kaviraj Goswami se onda referirao, Adi Lila je bila na osnovu Kadača Murari Gupte i bilježaka od drugi dio, odnosno Madhya Lila i Antya Lila na osnovu bilježaka Swarup Damodar. Tako da
Murari Gupta je zapravo inkarnacija Hanumana, jel? Velikog bakte, gospodina Ramachandra, i on se pojavio, znači, jel, u zabavama Chaitanya Mahaprabhua, jel, kao Murari Gupta, i onda je kada je Chaitanya Mahaprabhu očitovao svoje zabave, jel, onda je on, Hanuman je, Murari Gupta je postao i Garuda i tako i Hanuman u nekim zabavama, tako da to su sad, to su neke druge priče, ali danas ćemo pričati o Damodaru i o ovom stihu, ne. Sad, Asukam, Anityam, da krenemo od ovog, tu gdje smo mi, ne, prvo, da vidimo, onda ćemo ići malo prema gore. Jel znate, možda sjećate da postoji u Bhagavad Gita još stih koji govori o ovom svijetu? Samo drugačije su riječi. Anityam, Asukam. Abraham. Ne, još ima jedan stih koji Krišna kaže da je ovaj svijet, a ima isto značenje, slično. Dobro, to je onaj stih Krišna pisuje da ovaj svijet je od najviše do najniže je pun bijeda, to isto. Koji još ima? Dvije riječi su isto, baš važne. Duhkalayam, Ašašvatam, isto znači. Anityam, isto znači nema vječnosti, ili Ašašvatam isto, nije vječan. Asukam, jel, nesretan, Duhkalam isto, jel. Duka je nesreća. Bila je jedna baktina u zabavama Chaitanya Mahaprabhua, koja je svaki dan donosila vodu s Gange, jel, za obožavanje, mislim da je Jagannatha čak, ili božanstva Krišne. I onda je Chaitanya Mahaprabhu nju primijetio, ne. Pitao je bakte, kako je ta baktina, kako se zove, jel, i primijetio njenu predanost. A taj bakte je rekao, ona se zove Duki. Onda je Mahaprabhu rekao, ne, od danas se više neće zvati Duki, nego Suki. Sretna, jel? Sretna, znači, jel? Svako ko postane iole predan odan gospodinu, sreća mu kuca na vrata, ne, Lakšmi. Jel? Znači, postaje sretan. Ja sam baš, sinoć sam gledao neke slike sa kampova, i možda sa prošlog kampa, ne. I Maharaj je pjevao Kirtan, Bhakti Vikas Swami. I gledam slike Bhakta i svoje slike, ne. Ja neko je slikao i ne mogu vjerovati da sam toliko sretan bio. Razumijete? Sam sebe uhvatite i vidi što sam sretan bio, jel? Ovaj proces je toliko povoljan da osoba samo sebe ne može prepoznati. Da možeš biti toliko sretan. Kad si u društvu Bhakta, kad pjevaš Bhajan, Kirtan, ko sad malo čas, jel tako? Tu se onda otvaraju se vrata duhovnog svijeta, malo oškirno se. To je to. Dobijemo ukus vječnosti, jer Krišna isto govori o tom predukusu, o ukusu vječnosti, jel? Kad se osoba utemelji u Brahmanu, kad postane svjesna sebe, jel, koje onda dolazi, otvaraju se ta vrata duhovnog svijeta, jel? Postajemo, inače su ona, ako ne tražiš, nećeš ni dobiti, jel? Sad će ti se otvarati koja vrata kad ne tražiš. Međutim, ovaj pokret Chaitanya Mahaprabhua, on dolazi kad ne tražimo. To je milost. Vidim uvjetovane duše što spavaju na krilo vještice Maje, jel? Jiv Jago, Chaitanya pjeva, Jiv Jago Vrachandra Bole, jel? On dolazi i kaže, probudite se uspavana duša. Jel, mi smo uljuškani u ovom svijetu. Koliko god puta ponavljane neke stvari, to smo jučer malo pričali, jel? Na sastanku. Znači, ponavljamo isto, ali opet mi postavimo. Zato non stop pjevamo Mahamantru, non stop ponavljamo da bi se nam trgu rekli, sad mi je dosta. Bolje prije nego kasnije. Tako da, predano služenje u svakom slučaju je jako povoljno. To ćemo na kraju zaključiti, to je zadnji stih, ja ću ga pročitati da vidite šta je predano služenje, šta Krišna kaže, što on želi od nas. Sad bih se htio referirati na prethodne stihove, pošto Krišna kaže koliko se tek to može reći za pobožna brahmana. Znači, Krišna u prethodnom stihu spominje ove osobe. I zapravo, šta se tu zapravo događa? Ne? I moramo se vratiti par stihova zapravo nazad malo da. Kaže, Krišna ovako, 9.29.
Samo ću stih čitati, neću komentariti, dugo bi trajalo. Kaže, nikome ne zavidim, niti sam prema ikome pristran. Jednak sam prema svima, ali onaj tko me služi s predanošću utemeljeno meni, moj je prijatelj i ja sam njegov prijatelj. To je jako moćno izjava. Kaže, onda onaj stih koji je jako lijepo viđa, održao. Onaj tko predano služi, čak i ako počini najodvratnije djelo, treba se smatrati svetim, jer je pravilno temeljno svoju odlučnost. On ubrzo postaje ispravan i stječe trajan mir. O kuntim sine, otvoreno reći svima da moj bakta nikada ne propada. Znači to je, zamislite, to je Krišna rekao Arjuni na bojnom polju, a bitka samo što nije. Pazite, kad tako u tom momentu čujete koliko to ima snagu, onda, ne? Ok, sad smo mi u mirnodopsko vrijeme ili nije ovo mirnodopsko vrijeme i kuha se nešto oko nas, ne? Ali nismo na bojnom polju. Barem ne na kakvom je Arjuna bio. Krišna mu kaže, otvoreno izjavi da moj bakta nikad ne propade. Arjuna je bio bakta Krišna. I onda sljedeći stih prije ovoga, jučerašnji, opet ni sine, oni koji uzmu utočište, moje utočište, čak i ako su niska roda, žene vajše trgovci, jer vajše su trgovci i šudar radnici, mogu dostići vrhovno odredište. I onda Krišna u ovom stihu kaže, ako ove osobe prije mogu to dostići vrhovno odredište, koliko se tek to može reći za pobožne bramane, bakte i svete kraljeve. No? Krišna se referira, ako mogu ovi, koliko tek onda mogu bakte, oni koji su odlučni, koji su posvetili život Krišni. Sad, Krišna tu spominje razne kategorije osobe, recimo poput Rađa Rišija. Jel vam pada na pamet, ko je u vedsko vrijeme, jel vam neko pada, ko je Rađa Riši bio? Ko je recimo? Judištir. Maharaj Parikšit je bio Rađa Riši, pa onda Pandu iz prethodnih doba. Janaka Maharaja, Janaka Maharaja i on je jedan od 12 Mahadžana, jeli? Onda ima tu Rađa Rišija, da? To su neke osobe koje su mudri kraljevi, jel? Druge tradicije imaju, opisuju, jel? Mudri kraljevi, jel? Čak i, molim? Dašrat je isto velika osoba. Otac Otramačan, recimo, i druge tradicije spominju, čak i imaju u svojim spisima, jel? Mudre izreke ili kraljeve, jel? Opisuju Biblija, ne? Ima kraljeve, knjigu koja se zove Kraljevi. Isto su kraljevi bili pobožni, evo, najpoznatiji od njih David, Solomon, evo, oni su isto bili pobožni kraljevi, evo, u prijašnjim vremenima, čak i u ovoj eri kršćanskoj bilo je fini kraljeva koji su držali društvo, jel, svjesni Boga, jel, i lijepo vladali, jel. Ima takvih primjera, jel. Možda ne puno, ali ima ih, ne. A ima opet i kontra, oni koji su bili pape pa su bili degradirani, tako da u ovom dobu Kali Juge ništa nije uvjet. Ne. Zapravo ono što opisuje Bhagavatam 11-12 pjevanje, ima i Bhagavatam predviđa te stvari. Ne. Znači osobe na visokom položaju, znači papa je najviši svećenik, ali može biti degradiran, ne, tako da to se događa u Kali Jugi. To je za čak i 2 para jugu bilo nemoguće, kako se to... Ali eto, događa se, zbog utjecaja materijalne energije, jel? Znači, zašto taj utjecaj? Zašto? Pa, Krišna, ovaj svijet je takav, privremeni, jel? Tako je baš napravljen. I naravno da onda s vremenom se degradira, jel? Jer da je ovdje, da je ovo mjesto za nas, onda ne bi bilo vrijeme, ne bi postojale gune, jel? Ne bi postojale ove podjele na milenije, jel? Ne bi bilo tog mjerenja, ne bi bilo da smo mi na pravom mjestu, ne bi naša tijela bila tako, jel, starila, opadala, moć, jel? Što smo dalje, to sve su, život kraći, jel? Neki kažu, joj, mi ćemo otkriti lijek.
Pa dobro, šta znači 10 godina ako se produži život? U prosjeku, ništa. U odnosu na prethodno dobro, tako? Kad su živjeli isto ti Rađa Riši, dugo su živjeli. Onda, pa dobro, može se reći da je Arjuna bio zapravo isto Rađa Riši. On je zapravo primio ponovno znanje Bhagavad Gita. Bhagavad Gita je bila s vremenom, Krišna kaže, ovo znanje je s vremenom bilo izgubljeno. I Krišna kaže, ja dolazim ponovno, da ga uspostavim. Znači, znanje o jogi, o ovom svijetu, o predanom služenju, od kosmo. Znači, prve riječi Bhagavad Gita su ono što nas najviše zanima, pogotovo danas. Tko sam ja? To se psiholozi, to je glavno pitanje psihologije. Tko sam ja? I dobivamo razne odgovore. Pa vi ste, ne znam, podsvjesno, nesvjesno, svjesno, što smo mi? To je psihologija, pitanje psihologije. Ili filozofije, odakle dolazimo, gdje idemo, smisao života. Na sva ta pitanja religije bi trebale znati odgovor. Na sva ta pitanja Bhagavad Gita ima odgovor, vjerovali ne ima. Eto, ja znam, kad sam bio u sad studiranja baš religije i učio sam te paralele sa grčkom, odnosno rimskom filozofijom, više grčkom. Poanta u tome da duhovno znanje, odnosno predano služenje, oslobođeno, ja sam si ovdje zapisao, špekulativnog znanja, mistična joga koja ima za cilj samomoći, i plodonosnog djelovanja. Sad, u prijašnjim dobima, recimo, filozofi grčki, Aristotel, Sokrat, Platon, oni nemaju isti zaključak. Ne? I mi možemo odmah shvatiti da je to, špekulativno znanje, tako? Znači, ako vi sad, moj prethodnik je rekao jedno, a ja ću sad biti bolji, malo ću mučiti glavom, ja ću nešto bolje domisliti, ne? Ili drugačije. Ne? I sve tri su priznata, znam ne, to su svi, ako ne znate druge filozofe, svi će se sjetiti, tako? Ili Aristotela, ili Sokrata, ili Platona, tako? A niko od njih nema isti zaključak. Zato što to očito nije guru parampara, ne? Nije ovaj sistem. Znači, ne prenosi se znanje kao znanje Bhagavad Gita, gdje Krišna naglašava, ovaj lanac je bio prekinut, važno, zato sam stoga ja došao da ga uspostavim ponovno. Možemo vidjeti odmah da to nije isto. Sad, recimo od njih, Platon je jako bio interesantan i kršćanima, pogotovo prvih 1000 godina. Zato što je tad to bilo jako slično filozofiji Gita. Znači, osoba se dijelila, da tako kažem, ne mislim bukvalno, nego filozofski, na grubo tijelo, na um i duhovno tijelo, na dušu. I ta filozofija dominirala u kršćanstvu, neoplatonizam, čak i Plotin je bio neoplatonist. Ta filozofija dominirala 1000 godina prvih. Ne. Kamo sreće da je danas tako. Ne. Međutim, pojavom tome Akvinskog, ta filozofija je pala u vodu. Tu su i životinje izgubile dušu, i biljke, a i žene. Pogledajte koliko je to špekulativno. Ne. Znači, prvih 1000 godina tumačiš jedno, oslanjati se na Platona i te grčke filozofe koji razlikuju očito one važne stvari, tijelo, dušu, jedan put to sve nije tako. Međutim, Bhagavad Gita je spis koji je star najmanje, ne mislim papirus ili papir, ili ne znam, napisano, nego znanje 5000 i nešto godina. Jel, pred sam početak Kali Juge, možda čak i za vrijeme bitke na Kurukshetra možda i počela već Kali Juga. Mislim da je. Tu negdje se već preklapalo to neko. No. Tako da je ono nepromijenjeno. Ono nepromijenjeno, sačuvano. Tako da to je guru parampara. No. Ja tebi kažem, Igore, dehinos minat hadehe, ti kažeš Bhakta, dirahariju, dehinos minat hadehe, on kaže dviđi to, no. Tako, i to je to. I opet dođe do mene, ili je, to je to. Savršeno znanje, ne? Nema, ako špekuliraš, pa ja mislim da, to dehino,
Pa to smo mi, ta dehina. To smo mi, zapravo. I to će uskrsnuti. Ili ne znam, to će se preporoditi, ili ne znam. To onda nema. Evo. Koja potreba za nešto što je privremeno i što se raspada, zašto da se to obnavlja? Čekaj, koja potreba? Evo, ne znaš ko si zapravo. To je bitno pitanje. Znači, to će reći psihologija, će reći vi ste, ne znam, nesvjesno, posvjesno, vi će reći, ne znam, evo, vi ste, ovo tijelo i to je jedino što postoji. Ne? Međutim, duhovna znanost, znanje kaže, ne, vi ste duhovne osobe, utjelovljene u ovom tijelu i ovo je privremeno. Prabhupada spominje Majavadije, te famozne Majavadije, možete često naći. Oni kažu da je ovaj svijet nestvaran. Ili mislite da je ovaj svijet nestvaran? Isto. Šta vi kažete? Ko misli da je nestvaran? Možemo odmah brzo dokazati da je stvaran. Možemo brzo dokazati da je stvaran. Ili kad je Prabhupada, kad su ovi Majavadije kažu sve isto, sve jedno ne. Šta je ono Prabhupada rekao? Dajte mi vaš novčanik, molim vas. Dajte mi, sve isto je, sve jedno je. Kad bio kod vas ili kod mene. Isto, sve jedno je, sve isto. Ili ne znam, razumijete? Ovaj svijet ima podjelu. Čak te filozofije koje negiraju Božju osobnost i koje misle da je to sve da je ova energija, bezlična. To uopće nije istina. Čak i svaka stvar ima ime. Tako? Poklopac, jeli? Kopča, rub, dev, džinđalica, stolić, sve ima ime, sve ima oblik. I sad Majavadi kažu, Bog nema to. Pa to je stvarno uvredljivo, ne? Ili ne znam. Bhagavad Gita znači, Krišna ispominje te osobe. Krišna je svjestan, postoji ta osoba, da on kaže, pa neki misle da sam ja, da je Bog, da je Brahma neosoban, jeli? A da sam ja, kad se pojavim u ovom svijetu, osoban, ne? Krišna znate, filozofija, on kaže, ismijavaju me, ali džabe. Ne. Oni dobivaju svoje konsekvence za to, ne, što me ismijavaju. Ne. To su bitne one poante, znači Bhagavad Gita. Znači. Krišna kaže, kad si došao ovaj prirodni svijet, bijedni, služi me s ljubavi, a mi moramo znati kog služimo. Ne možemo služiti neosobni Brahma. Ne? Šta je to? To je nekakav kupan, ne znam, to je sjaj Krišne i šta sad? Ja hoću, kako da obožavam, hvatim sve. Ne mogu. Krišnu možemo obožavati. Jer on poprimi oblik. Odnosno, on ga ima vječan moj oblik. On ima vječan oblik. I onda možemo Krišnu obožavati. Koji je utočište svih energija, svih svjetova, mi ga možemo obožavati. Ko je majka Jašoda? Majka se Jašoda i čudi. Kako je? Taj mali dječak, kako on je Bog? A nije Bog. Kada je vidjela svjetove u ustima. Kako takav mali dječak, odnosno to se čudio Markandeja Riši. Kako taj mali dječak može imati sve svjetove utrobe majka što da ga obožava ko svoje dijete? Kako to Bog ima takvu potrebu da bude malo dijete, da se tako bude nevini, da ga majka voli? Ali u Krišni su sve odlike. Krišna je izvor svih tih odlika. To niste sigurno čuli praktično drugim filozofijama. Ne? Krišna je izvor svih odnosa i svih odlika. Od njega dolaze ove naše paradigme naših odnosa. Muško, žensko, mama, tata, djeca. Sve to Krišna ima. Ne? Sve to ima i duhovni svijet. Ne? Ovaj svijet koji je privremen, što Krišna kaže, Prabhupada to naglašava, on je sjenka onoga. Znači sjenka, kad vidite sjenku, evo vidimo sjenku Igora, ne znam, znači postoji prava osoba. Čekaj, da, je. Ova sjenka je tvoja odraz. A prava osoba je ovdje, to je Krišna kaže, jel? Da. Eto je ona rekla da. Znači ovaj svijet je odraz onoga, znači postoji pravi svijet. Jel? Kao što je jedna poznata pjesma kaže, jel? Ovo nije svijet za nas. Jel? Igor možda zna ko to pjeva, nije ni bitno. Znači ovo nije svijet za nas, u globalu nije, ne. Ja kad pričam ovako s ljudima o našoj filozofiji, o svjesnosti Krišne, kad im kažem da nama u biti ne treba ovaj svijet, nama ne treba ovo tijelo, ne. Oni se uplaše. Kako?
Ko sam ja onda, ne? Kako ja sam mislio, ja ću ponovo se roditi ili ne znam, uskrsnuti, kako ću ja onda, kako ja nisam to, ne? No. A nama u biti duhovna duša je sama za sebe dovoljno, ono ne treba materijalni postavljanje ni tijelo, ništa, ne treba nam to uopće. Pa kako nam ne treba? Ne? Pa zato što smo duhovna osoba, duhovna bića, imamo duhovno tijelo, ne treba nam, to je filozofija. To su Sri Krišna, to je to, ništa drugo nije. Ne? Mada Narada Muni kaže, kad smo u ovom svijetu, onda smo spoj one tri stvari koje i platonisti, odnosno Platon govore, odnosno grčki filozof, jel? Grubo tijelo, saks, psihe, jel, inteligencija i duša, pneuma, jel, duhovna duša, pneuma se kaže na grčkom, to su mi u ovom svijetu, jel? Ali naš izvor identitet je da smo duhovne osobe i sad, kad znamo to i kad Krišna sebe predstavi, ja sam vrhovna osoba, ja sam izvor svega, onda kaže ove stvari. Onaj ko uzme moje utočište, dostiže vrhovno odredište, jel? To je ono što Krišna obećava. I za Rađaršije, i Brahmane, i Bakte, i Vajše, i Šudre, i svi mogu biti. Ne? I tako društvo koje je tako uređeno, jel? Vanašrama, jel? Se zove Daiva Vanašrama, jel? Ono društvo koje je uređeno tako da svi staleži društva budu odani Bogu, se zove Daiva Vanašrama. Kad svi znaju što treba činiti i kad svoje rezultate nude Bogu, onda njihov uspjeh zagarantira. Ne? Međutim, danas možemo vidjeti, ne danas, nego još doba Marksa, Engelsa i prije, kad su počeli govoriti, jel? Znači, ne bih htio da se itko uvredi, to je filozofija, jel, tako? Jeli, po filozofiji Veda, na vrhu društva su Brahmane, jel, svećenici. Samo ne bih htio da sad bude negativna konotacija prema svećenicima, jel? Jer je bilo svašta u raznim tradicijama, jel, svećenici, jel? Onda idu tek Kšatrije, pa Vajše, pa Šudre, ne? I šta se dogodilo na primjer, pa dobro, u srednjem vijeku ili kasnije, da Brahmane se smatraju što glavom društva, tako. Kšatrije se smatraju snažnim rukama društva. Vajše su noge, ne, tomak, a ove Šudre su noge. I svi su dijelovi potrebni. Ne? Međutim, doba famoznih Marksa i Engelsa koji su naglašavali samo radničku klasu, jel, i proletarijat, onda se šta dogodi društvu? Da na glavu se okrene. Ne? Jel, radnici su postali jedanput najvažniji, oni donose odluke i što imamo privremene bezbožne sisteme poput komunizma, socijalizma i ostalih izama. Ne? Čak i nacizam i ostali, ne? Koji su naglašavali samo svoju naciju ili vjeru, jel? Svoj način razumijevanja svijeta i sebe. Jel? Pogledajte kako je to privremeno. To je ono kad ne znate tko ste. Jel? Mora se dogoditi ogromne zablude povesti su zbog tog tjelesne koncepcije. Jel? No, to su ratovi koji su i sad se vode zapravo, ne? Zbog te tjelesne koncepcije. Neko će reći pa vi sad skroz isto ponavljate isto tjelesna koncepcija. Ali ta tjelesna koncepcija dovodi do ovoga dok će dovodi. Ne? Ratovi smo imali nedavno, tu još se kuha. Ako se ne kuha protiv susjeda, onda međusobno, je tako, komunisti, je tako, i ovi. Skoro su polarizacije, zato što svi misle, ja sam upravi, ja imam pravi. To je znanje, to su plodonosne djelatnosti, ja sam bolje, ja znam više, ili ne znam, ja špekuliram, znam bolje, ja ću ovako urediti društvo, ja ću reformu, to sam prošli put govorio, tako, ja ću ovu reformu, mi ćemo bolje, i šta imamo, ništa. Samo da bi se stekle neke moći, a tu nema Božice Lakšmi. Božica Lakšmi svakog mjesta, nema je. Razumijete, nema to sreće. Sami možemo vidjeti. Ne? I nema ni povjerenja više. Ne? Tako da duhovni život nije samo znanje o duhovnom svijetu ili duhovnim aktivnostima. Duhovni život, odnosno duhovno znanje je znanje i o privremenim stvarima, i o materijalnim stvarima, i o materijalnim problemima, i o odnosima, i o društvu, poretku, jel? Zato što
Moramo na neki način odrediti društvo da možemo onda duhovno napredovati, tako? Ako ga ne uredimo, dobit ćemo kaos. Zato neki naši članovi pokušavaju da uđu u sabor, ali bezuspješno. Poput Devaršija, Devaršija je 2 puta pokušao u istoj godini praktično, nije u istoj godini, ali evo skoro, u roku od godinu dana. Ima sve češće priliku. Molim? Ima sve češće priliku. Pa ima češće priliku, nadam se da će sad sačekati malo. Evo, kad su bili prošli, ne ovi sad zadnji, nego oni prošle godine negdje, prije godinu dana negdje. 11. mjesec. 11. mjesec, to je manje od godinu dana, znači, jel? Tako da, mislim, kako da kažem, trebamo biti dio društva i pokušati na tim nekim razinama nešto progurati, neke ideje, jel? Poput vegetarijanstva, ili zdravog života, joge, ili malo tih stvari koje se zovu alternativno. To zapravo nije loše. To su neke nove generacije koje vjerojatno dolaze, jel, s vremenom. Ti neke mlade, svježe snage koje će društvo s tim znanjem oplemeniti i na neki način ga i progurati tu neku vlast, kako se zove to, upravno i izvršno i ostale 3 vrste vlasti, kako ima, ne, već sad sam to pozaboravljao. Uglavnom, zašto? Pa prije su društva bila tako uređena, evo, vetsko vrijeme, pa i radne civilizacije su imale, jako lijepo uređenu civilizaciju gdje se znalo tko što radi i ljudi su mirno živjeli. Danas je sve kaotično, egzodusi razni, zbog ratova, nestašice, lopovluka, korupcije, To je bilo nezamislivo praktično u vrijeme vetsko. I čak kad gledaš unazad, ne znam, neke decenije ili možda 100 godina, neke stvari su bile nezamislive. Ali sad se to sve, danas je sve normalno. Čak se i glorificiraju ljudi koji su negativci zapravo. Ne? Sve više i više. Ne? Tako da ovo vetsko znanje je tu da uspostavi, da barem da informaciju. Aha. Postoji Bog koji se zove Krišna, on je rekao to, postoji spis koji se zove Bhagavad Gita, postoji uređenje koje se zove Varnašama Dharma ili Daiva Varnašama Dharma, postoji ovaj način obožavanja, ali namete, koji, ako osoba prihvati djelomično, društvo će funkcionirati bolje. No? Kao prvo, mi sami vjerujem da funkcioniramo bolje, barem imamo znanje. Ako nešto drugo, Prabhupada nam je dao znanje. Pa, ako se i onda držimo barem djelomično nečega, dobro biti tu za ne. Prabhupada je rekao, ako osoba uloži malo, dobiva puno više nego što može zamisliti. Čak i malo. Višna kaže sam, osoba ako samo malo učine na ovom putu, dobit će puno. No? To je duhovni proces. No? Tako da, eto, u ovom povoljnom mjesecu Damodaru, bakti se mogu više angažirati mogu više čitati, mogu više mantrati, služiti Krišnu. Ovaj mjesec je jako povoljan, tradicionalno Damodar masa, ta zabava je jako zapravo lijepa, onako idilična i vesela na neki način. Krišna je mali dječak, Krišna je prihvatio ulogu nevinog dječaka, zapravo nije baš toliko nevin. Krišna je zapravo onako jedan lijepi, zgodni, onako lijepi dječak, ali ima onako malo zagonotni, zločesti osmijeh. Onako ono dijete kad želi onako raditi one spačke, ne, onako, onda kad vidiš onaj smiješak, slatko zločisti smiješak. Tako i Krišna isto, znao je šta radi, ali opet je eskivirao, radio namjerno neke stvari, a to je bilo toliko slatko, jer kad Svevišnji radi nepodopštine, onda se to je opjevano. I kad osoba pjeva o tim nepodopštinama, osjeća duhovni zanos. Čak i osoba ako čita knjige ovako, dječje pripovetke ili gleda neke stvari gdje su presudne te emocije, isto se onako raznježi, osjeća se lijepo, onako pitomo. A što reći kad slušamo Krišna zabave, koji je svevišnji? To su onda transcendentalne vibracije, onda osoba ima i duhovno napreduje.
Što znači napredak? Idemo bliže Krišni, približavamo se njemu. Ne? To kaže Krišna, svatko treba postati privržen prsima u svječnom božanskom. To je način. To sam privrženi, to sam bliže Krišni. Jel? I Krišna je dao proces koji možemo u ovom svijetu njega obožavati. I on kaže u sljedećem stihu, Manmana bhava mad bhakto madhyađima mamaskuru mam evaj šesi suktaivam atmana mad paranaha. Uvijek misli na mene, postane moj bhakta, odaj mi poštovanje i obožavaj me. Tako ćeš potpuno sjesti na mene, sigurno doći k meni. Jednostavno uputa. Kako ćemo obožavati Krišnu? Evo sad ćemo svi imati priliku ubrzo ponuditi lampicu Krišni, pjevati namo da naštaku pjesmu njegovu slavu. Možemo svi postati bhakte. Znači, što znači biti bhakta? Ne znači bhakta samo staviti tilak i gotovo. Nego služiti Krišnu, kuhati za Krišnu, mantrati, plesati, razvijati dobre odnose, propovedati, to znači biti bhakta Krišnu. Taka osoba koja se tome posveti, ona postaje kandidat za vječni svijet. Ne? Znači, osoba postaje kandidat za duhovni svijet. S vremenom gubi ukus za materijalne stvari i razvija sve više ukus za duhovne aktivnosti. Jer to je zapravo test. Sad svatko zna gdje je u tom položaju duhovnom koliko može dati za Krišnu. Bitno da nešto daje, ali će višestruko dobiti. I to nisu obećanja neka uzaludna ili utopijska obećanja nekih filozofa ili nekih skoro i već nekih materijalnih duhovnjaka koji žele, ne znam, dobrobit za sebe, ne? Jel? Dajte mi meni i vi ćete ići u duhovni svijet, dajte mi što više novaca i vaš put do Krišne zagarantiran. To su bile nekada forene koje ne prolaze više u srednjem vijeku, ne? Nego naše moto je učini, jel, bitna su, i vjera je bitna i djela, jel. A zanimljivo da, ja ne želim nikog osuđivati, recimo u kršćanstvu su te stvari jako, još nisu riješene. Šta je bitnije, vjera ili djela? Razumijete? Što je bitnije? Bitno je jedno i drugo. Zar ne? Šta kaže Rupa Goswami? Prvo šada, vjera, ali onda idu aktivnosti. Jel? Druženje s baktama, a narti ne vriti, onda uzmeš pa ribaš. Onako. Jel? Znate kako su prije žene ribale, prale veš, ne? Ona ribeš, ne? Pa kad to počne, ono s onim sapunom, kad to počne naprljavština, kad to počne izlaziti. Joj, pola dana ribaš. A mi ne da ćemo ribati pola dana, nego pola života ćemo se ribati da izribamo, to izađe iz nas. Ne? Znači rad, ali i vjera. Znači to je bitno u životu. No? Ne samo ja vjerujem. Ja vjerujem. I sve će biti riješeno. A radiš kakva glupost. Onda, znači kako je onda potreba da postoje crkva i duhovna mjesta ako je sve isto. Ja vjerujem i dobro mi je. Dovoljno da vjeruješ. Evo, ti vjerujem. Jesi se upisao šta si ti? Ja sam kršćanin musliman. Ti vjeruješ? Vjerujem. Eto te. Eto te u raju. Ne, a moramo imati djela kojima ćemo udovoljiti Bogu, gdje ćemo imati pobožne aktivnosti raditi, duhovne aktivnosti, gdje je razlika. Znači, to je put. Ne? To se opisuje Bhagavad Gita. I duhovne aktivnosti i pobožne aktivnosti koje nisu iste. Kao što nije isto, što Krišna kaže, nestvaran, da je ovaj svijet nestvaran za majavade filozof ili privremen. No. Tako su različite i ove aktivnosti, pobožne i duhovne, uopće nisu iste. No. Tako da Bhagavad Gita je izvor sveg znanja i preporučujem. Samo da vam najavim par stvari, dok nisam završio. Znači, idući vikend nam dolazi Suvarna Bindu Prabhu, nastavlja sa svojim Sankirtan festivalom, odnosno seminarom. Imat ćemo i u petak program, dođite svi, imat ćemo program u 19. U subotu, kao i prošli put, ujutro je program i idemo, ko želi dijeliti knjige, planiramo imati štand u Kauflandu, ako se to ostvari, bit će i kolačića za dijeliti.
i to bi se trebalo ostvariti. Tako da dođite, 3 dana će biti Prabhu ovdje, čujte nastavak onoga što je bilo prošli put. Dobit ćemo svi inspiraciju za dolazeći mjesec, 12. mjesec kada je vrijeme Prabhupada maratona, kada je povoljno dijeliti knjige, kad svi nešto kupuju za poklone, jeli, za božićne dane, možemo se malo inspirirati. Onda onaj vikend, iza toga, ako je to je, pa već je, znači za 2 tjedna i manje, isto u petak nam dolazi Mataji Vinata i njen suprug Sudama Prabhu, koji će isto ovdje biti 4 dana ćemo imati festival, odnosno 2 dana seminara. Tema prva 2 dana će biti prvo bakta ili čovjek ili obrnuto. Šta prvo biti? Čovjek ili bakta? To je zanimljivo pitanje, vjerujem zanimljiv seminar, nešto slično pod istim naslovom sam slušao i od Purnachandra Gosvamija koji nas je nažalost napustio. Tu čuo sam njegov seminar na kampu Lici koji je govorio o tome, o našim odlikama, tko smo mi i kao bakte, bez obzira što je ovaj proces savršen i što smo dobivamo milost Prabhupada i svega, opet trebamo vidjeti gdje smo i zapravo da li smo stvarno prvo ljudi, znači biti čovjek, što znači biti čovjek, koje odlike, pa bakta tek, što kaže Kašmati Nanda, odlika Vajšnava, 26 odlika Vajšnava. Kad bi to malo proučavali, čitali, pa malo Gitu, kad Krišna kaže, pobožna demonska priroda, možda bi se iznenadili gdje smo i što smo, tako da ali što se kaže, ruku na srce, pa onda vidite da smo čovjek, istinski pa bakta, što znači biti čovjek, pravi čovjek i pravi bakta. To je za nas sve test, ovaj svijet je takav kakav je, on vreba sa raznim svojim čarima i imamo onako utak svoje karme iz prošlih života. I ovo samo tijelo je već pokazatelj da smo zabrljali jednom, barem jednom. Tako da, eto, taj vikend, znači petak, subota će biti taj seminar, u nedjelju će biti zanimljiva tema, nedeljni program Mataji Vinata, tema će biti kako uhvatiti Krišnu. Zašto? Zato što je to vezano za zabavu. Kako je majka lovila Krišnu kad je on polupao posudu sa maslacom, dijelio majmunima. Onda to će tema biti sigurno ona prigodna kartik tema. Kako uhvatiti Krišnu. I zadržati ga u srcu. Zapravo Krišna je već tu, samo mi trebamo svoje maglu i ostale crnjake maknuti od svog srca. I onda u ponedjeljak imamo finally, imamo Govardhan Puđu. Mataji Vinata je zamolila, odnosno ja isto predlažem, vjerujem da ćete to se složiti htjeti, da napravimo neke slatkiše za Girirađa. Znači Mataji će doneti Govardhan Šilu, Girirađa, moći ćete svi napraviti kolačiće za Krišnu. Sandeše, kuglice razne, simplije i ostalo. I to možemo taj dan, ne da možemo, nego i hoćemo, ponudit ćemo Girirađu, Govardhanu i slaviti Govardhan Puđu. Tako da možete sad malo meditirati na idući vikend i onaj drugi o događanjima. Sve informacije su vam na portalu, portal iskon.hr. Pogledajte što se događa u Osijeku i ostalim jatrama, dođite, sudjelujte, služite Krišnu, uključite se slobodno. Ovaj mjesec je jako povoljan u duhovne aktivnosti, dobrobiti su već 6 ja bi ovdje stao. Ako ima možda nekih pitanja, nekih komentara, ispravaka, i što god možete sad, govorite sad ili... Ako nema, imamo tamo lijepo vrijeme za početi sa Madaraštakom i obožavanjem Krišne. Ja jedva čekam. Je to? Nema pitanja? Hare Krishna. Damodar Masa ki jai. Shila Prabhupada ki jai. Osik Yatra ki jai. Gaura Bhakta Vrinda ki jai. Hare Krishna.